živjeli dječom, tako. Sve ste dobro? Da, sad druđani. Ja sam domać. Svi smo tu. Niko nije savršen, pa nije druga. Gdje je lopta? Ima, ne igrati. Tamo su lopte došle, dajte uzmite, pa igrajte nam. Bog, dječki. To je mlade snage. Mlade snage, Vrbanje. Moms, kako ste? Najdraži, nadam se. Biće sve kako Bog dođe. Vidim da je neko jako točan. Da, je. Ima još, evo, 8 minuta. Mora bolje da smo točni. Kako ste? To što je sada svinja? Pa 10, 11 kuna, nekakva cijena. Pa dobro, negdje imalo više. Dobro.